Danas ćemo pričati o proljeću i mama će mi neka postavljati pitanja. Ajde, počnemo. Koje je sada godišnje doba? Proljeće. A koja imamo još godišnja doba? Proljeće, ljeto, jesen i zima. Koliko ih to ukupno imamo? 4. Dobro. Proljeće, koji su mjeseci proljeća? Mart, april, maj i juni. Dobro. Koje je tebi najdraže godišnje doba? Pa, proljeće. Da sam nešto nacrtala? To je proljeće. A dobro, to su radovi u proljeće, Da. to nam je bilo iz okoline. Da. Šta to imamo? Koje radove imamo? Šta rade ljudi u proljeće? Vidite, ljudi farbaju drveća Kreće, i oru, i oru i kopaju, ja, spremaju se da sade. da sade i da malo cvijeća sade i svega. Dobro, sve znači sijad. A kakvo nam je vrijeme u proljeće? Je li topli, hladnije? Pa toplije, znate. Dobro. A da li se neke životinje vraćaju u proljeće? Da. Koje su to? To su laste i rode. Super. Zato što je kod nas toplo. Sada, prije nije bilo. Eto, to je to otprilike. Pa da, čao!